proteklih nekoliko godina bilježimo neobičajno visoku učestalost gnojnih angina i šarlaha. Uzročnik je beta-hemolitički streptokok skupine A. Ta povećana učestalost nikada u proteklih 60 godina zabilježena nije prisutna samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj Europi i u Sjedinjenim Američkim Državama. Nije sasvim jasno zbog čega se to događa, no danas nije neuobičajeno da djeca u jednoj sezoni oboljevaju 4, 5, 6 ili više puta od upale ždrijela uzrokovanih ovom bakterijom. Ta bakterija uzrokuje jaku upalu ždrijela, povećanje mandula, stvaraju se gnojne naslage na mandulama, nepce postaje zagasito crveno, resica u ždrijelu naotekne, mogu se javiti sitna točkasta krvarenja po nepcu. Uobičajeno je grlobolja vrlo jaka i uobičajeno je popraćeno sve skupa visokom vrućicom. Katkada, pogotovo u mlađe djece, otrovi koje izlučuje ta bakterija uzrokuju još dodatne nekakve simptome, kao što je crvenilo kože, osip, katkada bolove u zglobovima i tada govorimo da je riječ o šarlahu. Znači, temeljno je riječ o streptokoknoj upali ždrijela, a ovo su vanjske manifestacije te bolesti. U kasnijoj dobi, kada budemo otporniji prema tim uzročnicima upale, prema tim toksinima, otrovima koje ta bakterija izlučuje, šarlah se više ne javlja. Ali upale ždrijela uzrokovane streptokokom se mogu nastaviti javljati i dalje. U pravilu, teški oblici te bolesti se liječe antibiotikom, najbolje penicilinom, ukoliko ne postoji alergija na taj antibiotik. Bitno je sjetiti se, nakon 4-5 dana terapije, promijeniti četkicu za zube, dudice, čaše, dakle sve ono što dijete stavlja u usta, kako po završetku terapije ne bi ponovno došlo do zaraze. Ako bilo tko od ukućana se počne žaliti na grlobolju, tada treba posjetiti liječnika.